Pa evo, zamolila bih gradonačelnika da mi prvo odgovori zašto nisam dobila odgovore, jer je insistirao sam na pismenom obliku odgovora na moja pitanja, pa bih ga zamolila da mi odgovori zašto nisam ništa dobila. Dobili ste. Dobili ste odgovor. Kao i svi vijećnici. Morate samo uzeti ovaj papir, odgovor na vijećnička pitanja i pročitati. Dobili ste odgovor. U zapisniku piše da nisam dobila odgovor. Čijem zapisniku? Vašem? Pa, naše. Imate odgovor na vijećnička pitanja? Imam. A čekom mislite, možete pitanje. To dobili ste na vijeku. Evo, prolistat ću pa ću vam se opet javiti. Generalnim urbanističkim planom grada Slavonskog Broda Svađićeva ulica planirana je kao četveročlačna avenija. Iz javno objavljene projektne dokumentacije za dogradnju Svađićeve ulice vidljivo je da se planira suženje Svađićeve na samo dvije prometne trake pred ulazom u kružni tok kod Halajka. Nemamo nikakve informacije o tome planira li se proširenje kružnog toka kod Halajka na dvije prometne trake. Zašto grad Slavonski Brod dopušta Hrvatskim cestama da Svačićevu ulicu grade suprotno odredbama generalnog urbanističkog plana, kojim je Svačićeva ulica planirana kao četverotlačna avenija? I drugo pitanje, zašto grad Slavonski Brod ne pokrene inicijativu prema Hrvatskim cestama da se izvrši preprojektiranje planiranog turborotora na križanju Svačićeve i Vukovarske ulice na način da se ulaz iz Vukovarske ulice, dakle taj ulaz iz Vukovarske ne sužava s postojeće 3 na 2 prometne trake. Hvala lijepa.